Prirodna termalna voda zbog svojih povoljnih sredstava na organizam koristi se već 3000 godina, a starim Rimljanima ljekovita kupka bila je dio svakodnevice. Tako je i danas u Donjoj Stubici u termama Jezerčica. Stigli smo da vidimo koga ćemo ovdje danas sresti. Definitivno možemo reći da je plivanje i voda zapravo moj drugi dom. U vodi sam od svoje 3. godine, a profesionalno se bavim sportom već može se reći 20 godina. Mama me je upisala u plivanje, bila sam jako aktivno dijete, kao vjerujem većina djece danas. Nije mogla to mama sve, rekla bi se, kontrolirati, a imala sam i alergijsku astmu. I na preporuku doktora zapravo sam otišla u plivanje jer voda je najbolji medij za rekreaciju i nekako najmanje opasan od svih tih kompaktnih sportova, od trčanja, skakanja, nogometa, košarke i plesa. Sve sam to probala i evo, ta ljubav je počela. Vodu obožavam od kad sam bila beba i završila sam kao profesionalni sportaš sa nekoliko državnih rekorda i velikih natjecanja iza sebe i mogu reći da sam stručnjak za vodu i za bazene jer provodim u njima 6 sati dnevno. Mislim da svako ko se odluči opustiti u to i nekako prihvatiti taj dio, moram se smočiti, moram doći na bazen, moram se presvući, vidi jako brzo benefite jer plivanje je sport u kojem svaki mišić u tvom tijelu je aktiviran, a impakt na muskulaturu i na ligamente nije velik kao recimo na trčanju, hodanju, skakanju. I vrlo brzo ljudi vide efekte, da li je to za recimo bolji izgled, da li je to za bolji osjećaj, za bolje disanje ili da li je to samo za neku vrstu rekreacije. Najbolje se umoriš, najbolje se potrošiš, kako i odrasli, tako i djeca. I mislim da je voda i jedan zabavan medij, ali i medij u kojem puno naučiš o svom tijelu. Ivana, mi možda nismo profesionalci kao Matea, ali čim smo ušli tu kod vas u terme Jezerčica i mi smo osjetili nekakve benefite, to je prije svega nekakva ugodna toplina, ugodna božićna atmosfera. Dobro ste osjetili blagodati naše termalne vode, osjeća se skroz do ovdje. Hotel Kamp Terme Jezerčica najpoznatiji smo po našem izvoru termalne vode. On je nedaleko odavde izviran na 39 stupnjeva i direktno cijevima dolazi u naše unutarnje bazene. Imamo 5 bazena unutarnjih, imamo 2 džakuzija u sklopu, tako da ima za svakog ponešto. Ako netko dođe na jedan lijepi vikend ili preko tjedna odluči se na nekakvu finu relaksaciju, ugodno provedeno vrijeme, dobit će puno benefita od termalnih voda. Koji su to? Naša termalna voda je bogata mineralima, bogata je sumporovodikom, mineralnim uljima i povoljno djeluje na podizanje opće kondicije organizma, odlična kod ublažavanja reumatskih bolesti, antistresno djeluje, povoljni učinak ima na kožu. Važno je napomenuti da termalne vode nisu za ljude sa nekakvim problemima i teškoćama, nisu samo rehabilitacija. Nisu vam samo rehabilitacija, stvarno može biti poboljšanje kvalitete življenja, što je zapravo najbitnije. Od male djece do starijih, benefiti su za sve uzraste. Moram napomenuti da su svi zaposlenici u wellness centru školovani fizioterapeutski tehničari. Vi se isto bavite masažama? Tako je, ja se bavim masažama 20 godina. A kako masaže djeluju na tijelo i Slične su benefiti kao i kod termalne vode, znači opušta muskulaturu, djeluje antistresno, ovisno zapravo koja masažna tehnika. Nekad djeluje ciljano na otklanjanje boli, nekad djeluje antistresno, nekad djeluje puštajuće. Vjerujem da ima puno razloga zašto je dobro doći ovdje kod vas u ovo blagdansko božićno vrijeme. Koji su neki od njih? Pa ovako, dobro je doći cijele godine, ali mislim da baš božićno vrijeme i ovi zimski mjeseci su posebna čar u našem hotelu. Osim što smo već napomenuli i spa centra, gdje je prekrasno kod panoramske saune gledati Zagorske brege u hladnoći. 40 km od Zagreba. Tako je, samo 40 km. Malo prije smo ustanovili, može se doći vlakom. Može se doći vlakom, poveznost je stvarno odlična, sve nam je blizu. S tim da imamo, to moram napomenuti, odličan restoran sa gastronomskom bogatom ponudom gdje izdvajam zagorsku tradicionalnu večeru.
Mislim da svi imamo potrebu pobjeći iz grada, pobjeći iz Zagreba, odmoriti se malo, odmoriti tijelo, odmoriti doći na jedno mirno mjesto, uživati zapravo u tišini, u lijepom okruženju, u lijepoj prirodi, a i posvetiti se malo sebi. Da li je to otići na masažu ili u saunu ili se samo posvetiti sam sebi i plivati pola sata, biti u svojim mislima i slušati samo šumor vode. A za djecu svakako mislim da je najzabavnije biti u termama. Ja sam kao mala provodila jako puno vikenda u termama gdje je moja mama uživala u sebi, u jednoj knjizi, udobnom čaju, a ja bi trčkarala po bazenu i kupala se i umorila. Tako da mislim da su terme kombinacija za oboje. Svakako bi preporučila nadomak Zagreba doći i za vikend se odmoriti i uživati u toploj atmosferi.